upute kćerima za odlazak na fakultet, može i sinovima. Neka te ne bude strah. To se dogodi naglo i bez ožiljaka. Jednog jutra ustaneš, obučeš najdražu odjeću i više se ne vratiš na ručak. Ako sljedećeg dana pomisliš da nisi sretna, odlazi, varaš se. Ti si tajna sila koja privlači tajne sile. Ti si sreća koja privlači mnoge sreće. Ti si ljepota koja privlači sve ljepote i iza svakog ugla te čeka nešto neponovljivo. Tinejdžeri su i adolescenti često najdraži likovi meni i mislim da su najčešće likovi u mojim romanima i pričama. Lijepa glad. Jutro. Sve je počelo u ponedjeljak. Nedjelja je moj vodeni dan. Tada ne jedem. A u ponedjeljak sam pojela. Pola jabuke. Pola tanjura tjestenine bez umaka. Zelenu salatu s puno kvasine i jogurt. I nažalost, ono što nisam smjela pojesti, a što mi je podmjestila Carmen. Jedva čekam da ode. Prokleto me uzrujala ta tuljanica. Nekad se znam šaliti da su ti likovi kao Frankenstein, zato što ih sastavim od različitih ljudi koje poznajem. Znači, dvoje, troje ljudi koje poznajem, od njih napravim jednog lika, onda mu još dam neke dodatne izmišljene osobine. Bilo mi je stalo da stiliziram, znači, te svoje likove. Da baš budu onako, da ih možeš zamisliti. I zato mi je bilo važno, na primjer, i to kako su oni odjeveni. Ovaj Slavoj Mitrović, po kojem je vaš projekt dobio ime Odjela za čitanje, koji je jedan umjetnik, performer, on se zapravo vrlo, a ne znam, možda čak i loše odjeva, jeli, stalno nosi maskirne hlače i zapravo mu to odjevanje nije toliko bitno, ali mu je bitno ono što kreira, jeli, za druge. To je meni možda i najljepša stvar kod ovog posla kojim se bavim. Znači, da nekoga to potakne da dalje nešto stvara, kreira. A ova vaša ideja mi je bila strašno simpatična i bila sam jako ponosna i počašćena. Sigurna sam da sam u dobrim rukama i da je Odjelo za čitanje u dobrim rukama i da su i da ćete vi to izvesti na najbolji mogući način. Uopće ne sumnjam u to. Kad tu pričamo o dijelu za čitanje, mislim da možda evo, prvo što mi pada na pamet kad idete na neki koncert, znate, ne znam, koji će bend nastupati, znate koji će žanr muzike biti, obučite se nekako u skladu s time. Pa tako možda evo i to dijelo za čitanje bi bilo oblačenje u skladu s nekom pričom, s nekom knjigom, samo što evo s knjigom se susrećete prvi put. Prvi put uranjate u neki tekst pa ne znate unaprijed što ćete, jel? Što ćete obući, ali vjerujem da književnost i književni tekst isto mogu čak potaknuti neku inspiraciju i za modu, i za neku atmosferu, recimo, ne znam, gotička književnost, recimo, može vas potaknuti ako čitate, ne znam, Edgara Alana Poana, neke crne kombinacije, gavrane i tako dalje. Tako da mislim da su književnost i moda imaju itekako puno toga zajedničkog. Baš mi je zbog mode, odnosno oblačenje barbika je nešto što mi je bio najzabavniji dio igranja s barbikama. To beskrajno preoblačenje, pa šivanje,
to je nešto što sam onda ja i detaljno opisala u igri, jer priča ima, ona ima ovaj kontekst odrastanja u vrijeme raspada socijalizma i početka rata. Moje stvari su, iako ni mama ni tata za njih nisu znali, isto bile spremljene. U koferić na štrumfove spremila sam svoju najvrijedniju pokretnu imovinu. Najvažnije stvari koje sam na smaku svijeta htjela imati uza se. Jer ako bomba pogodi baš našu zgradu i sve postane zgarište iz kojeg će mjestimice sukljati vatra i crni dimovi, život neće izgubiti smisa ako čitava ostane moja Barbie u svom kričavo-roza kompletiću s malim fluorescentnim limunima, ananasima i bananama, roza-zelenom torbicom u obliku lubenice, sunčanim naočalima te otvorenim štiklicama koje najbolje pristaju uz tu kombinaciju. Poštovani kukci, u tijeku je akcija na drugom katu našeg shopping centra. Poštovani kukci, u tijeku je akcija na drugom katu našeg shopping centra. Poštovani kukci, u tijeku je akcija na drugom katu našeg shopping centra. Poslušao je naređenje kao da se glas obraća baš njemu i kao ošinut bićem potrčao u nepoznatom smjeru. Osim kafki, moram dati omaži svom tada četverogodišnjom nečaku, koji išli smo skupo u jedan shopping centar i kada nam se obraća onaj impersonalni glas kao poštovani kupci, ne znam, ovdje i ondje možete nabaviti to i to, on je mene pogledao u čudu i rekao mi je: Mašo, jel to on rekao poštovani kupci? Dva mjeseca prije operacije, to zadnje ljeto u ličinki, s plastičnim frizbijem u ruci i osmijehom koji me zove, iz daljine sam mogla vidjeti kako se kapi vode presijavaju na tvojoj koži, kako ti se sjaji mokra i posve crna zalizana kosa, kako si sam ispred te beskrajne pučine dok stojiš kao neki morski polubog, siješ ljepotu, strah i čuđenje. I tada sam mislila, nikad ti neću moći opisati kako te zaista vidim. Za time ću uvijek žaliti. Mislim da si mi tada bio najljepši. Možda smo se tada najviše voljeli. Ja kad sam završila ovaj roman koji je stvarno ono ima, mislim, iako on nije on toliko strašan, nije on toliko bolan, ima u njemu puno i lijepih mjesta, ali mi se učinilo da ljudi s kojima sam pričala i teme kojima sam se bavila su nekako stvarno dosta teške. I onda na kraju romana nisam napisala zahvalu, nego sam osjetila da i svoje, na nekim mjestima privilegirane pozicije, zapravo želim napisati ispriku. A onda moja prijateljica Ivana zapravo predložila da tu ispriku, koja stoji na kraju romana, zapravo napiše na ovaj straničnik, koji je užasno dugačak i nekako je dramatičan i u isto vrijeme i opominje i smeta i vuče se za tom knjigom. A ovo je tekst koji stoji na tom straničniku, koji je ujedno, ja bih rekla, i najbolji teaser za ovu knjigu. Umjesto zahvale, isprika. Ovaj roman nastao je kao isprika svima koji su prisiljeni živjeti u ovom društvu i u ovom svijetu kao nevidljivi. Uvjeravani od malena da ne zaslužuju ljubav, dostojanstvo, a iznad svega slobodu. Ovaj roman nastao iz želje da prestanemo biti taoci vlastite i društvene zaključanosti, dok još imamo vremena. Ovaj roman ujedno je najdublja isprika svima koji su bili prisiljeni živjeti u Hrvatskoj u vrijeme donošenja Istanbulske konvencije, a posebno onima nad kojima se sustavno vršilo nasilje. Ovaj roman nastao iz ljubavi. Ja sam te dijelove nekako pisala odvojeno, ali oni su u istom romanu i oni tvore jednu priču. To zapravo nisu tri priče, to je sve jedna priča. I onda sam dolazila do toga da sam se stvarno osjećala kao da povremeno moram krojiti, da neke dijelove moram prilagoditi, izbaciti, ponovo ih čitati, pa ih onda čitati u odnosu na ono što sam već napisala, pa vidjeti kako ide ta gradacija, gdje što staviti.
taj roman zapravo je ispričan glasom djevojčice u dobi od počinje kada ona ima 9 godina i završava kada ona ima 15. Ja sam zapravo htjela njoj dati glas, jer ona, iako živi u tako potpuno izopačenim okolnostima, ona odrasta, ona se zaljubljuje, ona se prvi put napije, ona jednostavno je usmjerena na sebe onako kako mladi ljudi jesu i trebaju biti, bez obzira na to što u jednom trenutku njoj umire djed. Stvar koja nju zanima jest kad sve to skupa prođe sa sahranom, zna da djed ima pokojni u ormaru jednu košulju koja je ista kao što ima Kurt Cobain i ona zapravo samo razmišlja o tome kako da se dokopa te košulje i izađe van. Timeline. Stavit ću sliku na Facebook iduće ljeto. Ići ću na godišnji odmor, ne kao ove godine. Ići ću na more, u apartman, popet ću se na brdo, odakle puca pogled na beskrajno plavetnilo. Okačit ću takvu sliku, more će gutati sunce iza mojih leđa, a moja ramena će biti preplanula. Sok će curiti iz raspuknutih smokava na tacni, ali one neće biti udarene, trule ili potamnjele. Puknut će samo po sredini. A ja ću to uslikati. Promijenit ću profil picture, dobit ću 200 lajkova. Biće to čarobna fotka, pomalo fade, jedva će me prepoznati, a u stvari će biti zavidni. Ja imam malu Laru. Stavim je u krevet i kažem, sad spavaj, mala Lara. Spavaj, jer sutra moraš dugo hodati. A mala Lara ustane kad zaspim. Posadi livadu u dnevnoj sobi i pjeva joj dok ne usne. Bila jednom mala Lara, bila jednom mala Lara, izrasla u hrast. Ne znam, ja u trenucima kad imam zbrku misli u glavi ili mi je, ne znam, teško u životu u tom trenutku, ja uvijek idem u šumu. I kao ta simbolika tog jednog velikog drveta, velike krošnje, me jako smiruje. I kao, kad ja postanem nešto veliko, ja ću postati hrast. Ovo je nastalo nekad u osnovnoj školi, tako da evo, ovo se događa nakon puno godina. Ljubov koju čutim. Ljubov koju čutim ne mogu sakriti. Ona bi pasala sva barda, mora, pasala bi kroz noj užju rapu. Ma izvukla bi se. Ubila bi noj jacijega covika, ne bi mislila, ne okričala se. Moj odnos sa nonom i nonotom je... Ne znam, jednostavno mi je to ostalo zabilježeno kao najupečatljiviji motiv otoka. Kad ja razmišljam o otoku, razmišljam o njima. Kad mislim Lucija, mislim otok, mislim oči. Iste ove koje me gledaju iz ogledala. Ja dok pišem volim da je poezija vrlo jednostavna, vrlo čista i da bilo tko ko pročita tu pjesmu može ju razumjeti na neki način. Da tu, naravno imam ja i kompliciranijih pjesama punih metafora, ali u principu kad pišem nešto želim da izlazi iskreno iz mene i da bude što jednostavnije. Ukiseljeno more. Kad jednom konačno stigneš kući, more se skupilo poput suhe šljive. Pred kućom smokva evoluirala u bagrem. U snu se bojim, sve će nas lomiti. Potopit će nas plavo, voljet će nas plavo. Od petog osnovne je zapravo krenulo to nekako otvaranje prema papiru, a ne prema ljudima. Nije da me inspiriraju druga neka književna djela, nego me inspirira ono što vidim. Ja sam jako vizualan tip i inspirira me glazba. Tako da zapravo to povezivanje umjetnosti je meni jako drago što sam danas tu i nadam se da će to nekom biti isto inspirativno kao što su meni neke takve stvari inspirativne.
Evo, ja bih htjela izraziti doista ovim putem svoje oduševljenje za prekrasno, maštovito i uzbudljivo djelo za čitanje koje je inspirirano sloboštinom Barbie. Jako mi se svidjelo po onako kolopletu boja, raznih motiva koji se na njemu nalaze i onom zapravo onoj crnoj unutrašnjosti što zapravo odlično opisuje i samu atmosferu knjige. Od srca vam zahvaljujem i nadam se da će još biti prilika za susret. Puno pozdrava. Slavujev odgovor. Drage učenice, dragi učenici, profesorice i profesori, očaran sam i silno počašćen vašim kreacijama. U tim maštovitim odjelima za čitanje, za koje se već otimaju neki moji znanci i kolege, moguće je unaprijed pročitati i one knjige koje još nisu napisane. Naslućujem neke stranice pune vedrine, kreativnosti, nade i vjere u bolje sutra. I ja vam od srca želim da ih svojim životom i radom ispišete. Prijateljski, vaš Slavoj Mitrović, ulica Dinka Šimunovića, Split. Baš je zanimljivo jedno novo iskustvo povezivanja dviju različitih umjetnosti. Nisam uopće imala sliku što bi oni mogli napraviti jer mislim, svi smo potpuno različiti ljudi i različite stvari nas inspiriraju, tako da, ne znam, meni je ovo potpuno predivno.